Gospodine, od davnih dana zapovjedaš da štujemo i čuvamo Tvoje sveto ime. Ti sam ozbiljno uzimaš obveze kojima se mi, smrtni ljudi, vežemo uzate. Oprosti nam naše nepoštovanje prema Tebi. Oprosti nam što u svojoj slaboći kršimo obećanja koja smo Ti dali. Kriste Bože naš, svojoj novoj zajednici otkrivaš kako je Bog velik, te cijelo nebo ispunja i kako nam je blizu ovdje na zemlji s obje noge, Bog kraljuje i naš zajednički život uspjeva kad prihvatimo njegovu vlast. Očisti nas od lažnih slika o Bogu, oprosti nam našu nepokornost upozoravaš nas da je naše tijelo tvoj dar ni kosa na glavi ne raste zbog naše odluke i moći našega mara ili vjernosti pokazao si nam kako ti sam cijeniš naše riječi i zato je naša ljudska riječ važna i vrijedna ima svoje dostojanstvo oprosti nam grijehe u kojima smo svojim usnama zlu služili